To je evanđelje. Možda biste pomislili kako je vrlo jednostavno odgovoriti na ovo pitanje. Osobito ako sebe smatrate da ste kršćani. Možda opet s druge strane mislite kako je ovo vrlo nebitno pitanje za današnje vrijeme. Zato želim definirati odmah na početku jednu stvar, a to je da evanđelje ne započinje sa čovjekom. Niti sa mnom, niti sa vama, koliko god naše razmišljanja i stavovi su ponekada važni. Evanđelje započinje sa Bogom. Biblija nam poručuje kako je Bog nas stvorio na svoju sliku, za svoju slavu. Stvoreni smo kako bi odražavali putem naših života njegov lik i njegovu slavu kroz naših misli i kroz naša djela jednako tako. Te doista kako bismo u svemu doista proslavili njega, pokazali njegovo savršenstvo i njegovu ljepotu. Vidite, Bog nas je stvorio kako bi uživao sa nama. Stvorio nas je za sebe i želi zapravo kroz naš život da bude proslavljen. I nažalost, čovječanstvu nije trebalo dugo da podbaci u tome. Doslovno, zaobišli smo tu Božju slavu i Biblija to naziva grijeh koji je ušao u ovaj svijet. Često kada govorimo o grijehu, skloni smo nekako razmišljati o njemu poput nečega brutalnog ili kao nekakvim velikim grijesima, nečemu što je jako neprijatno. Dok ćemo opet reći s druge strane, ja nisam nikada učinio nekakav veliki zločin. Nikada nisam prevario svoju ženu, svoju suprugu. Nikada nisam ukrao nešto veliko. I zato grijeh nam nije tako sklon ili blizak, jer ne volimo o njemu ništa govoriti jer je to nekako više negativno. Ali ipak je problem puno veći, a to je da grijeh ne gledamo kao grijeh propusta. Kada doista za ono što nas je Bog stvorio ne činimo ono što bi trebali. Recimo, dvije Božje zapovjedi koje je Isus istakao je, kaže, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. To jest, jednako tako ljubi Boga svim srcem, svom dušom svojom, svom snagom svojom. Te dvije zapovjedi, ako ih ne činimo, mi smo krivi za grijeh propusta. Zapravo nalazimo se u istom stanju kao i svi ljudi na ovome svijetu. Jednostavno, desničari nisu ništa bolji od ljevičara. Religiozni ljudi su dobri i loši kao i nereligiozni. Jednostavno, svi smo u istoj toj kaši. Nema niti jednoga koji je pravedan, svi smo krivi pred Bogom. Zašto? Jer smo grešnici. Kada razmišljamo sada o Isusovoj službi, vidite, njegova služba i njegovo javno propovjedanje nije bilo samo pokazati tko su to vršitelji, a tko prekršitelji Božjih zapovjedi i pravila. On nije došao pokazati tko su religiozni ljudi, koji trebaju biti, kakvi trebaju biti religiozni ljudi, a tko su otpadnici. Zapravo Isus je došao pokazati tri puta. Da postoje dobri i loši, ali postoje ljudi koji misle da su dobri, ali nisu. I oni koji istinski vjeruju u evanđelje. I danas je veliki problem što mnogi misle da vjerovanjem u evanđelje ti postaješ bolja i religioznija osoba. Jednostavno kažemo, sad ću se promijeniti, sad ću biti bolji, prestat ću činiti te loše stvari, činit ću nešto dobro za ljude, za društvo. Ili naglasit ćemo da trebam više Boga, trebam više Isusa, ali duboko u sebi još uvijek vjerujemo i smatramo da ćemo biti spašeni prema svojem vlastitom moralizmu, prema tom sistemu i načinu našega kršćanskog življenja ili prema našem razmišljanju. Vidite, Isus je došao razbiti i pobiti tu zabunu. Došao je probiti balon tog religijskog sistema. Pokazati zapravo oboma da svi ga trebaju. To jest, oboje ga trebaju. I oboje ste krivi pred Bogom. Isus je rekao da nije došao radi pravednika, već radi grešnika. Vidite, Isus nije imao problema sa pravednicima koji su bili pravedni. Već sa onima koji su mislili da su pravedni, a nisu bili. Izaja u 64. poglavlju kaže da sva naša pravednost je prljava haljina pred njime. I sad zamislite da danas stanete pred Božji sud i da vas on pita zašto te trebam pustiti u nebo.
što biste mu vi odgovorili? Zar bismo citirali sva naša dobra koja smo postigli? Poput recimo pohađanje u crkvu, nekakva misijska putovanja, naše iskrene molitve, općenita čitanja Biblije. Zar ćemo sve to smatrati kao važnost da bi zadobili vječni život? Njemu je to uvredljivo. Pazite što je u jednoj velikoj propovjedi na gori Isus sam rekao u Mateju 7, u 7. poglavlju. Kaže ovako: neće svatko koji mi govori gospodine, gospodine, ući u kraljestvo nebesko, kraljestvo moga oca koji je na nebesima, već onaj koji vrši volju oca mojega. I pazite odgovor koji je Isus rekao. Kaže, mnogi će reći tada, pa zar nismo činili velika silna djela? Zar nismo prorokovali u tvoje ime? Isceljivali ljude oko nas? A on kaže, on će im reći doslovno, nikad vas nisam poznavao. Idite od mene, zlotvori. To je jedan od načina kako je Isus propovjedao evanđelje religioznim ljudima. Poslanica Rimljanima 3. poglavlje nam kaže da nema niti jednoga pravednoga. Nema onoga koji traži Boga. Svi su sagriješili. Kazan za grijeh je smrt. Vječno odvojenje od Boga. I vidite, kada razmišljamo u kompletnosti cijelog Svetoga pisma Biblije, kad nam govori o Božjem karakteru, govori nam o različitim dijelovima njegove naravi, kakav je on. Jednako tako nam govori da je Bog svet. Što znači da on ne može prihvatiti grijeh ili prljavštinu. On je savršen u svemu. Jednako tako da je Bog i pravedan. Pravedan, pravedan sudac. I da će kazniti grijeh. I doista, kad mi pogledamo našu vlastitu pravednost i naš vlastiti život, vjerujem da zaslužimo biti kažnjeni i umrijeti zbog svih tih grijeha koje činimo protiv Boga. I ovo do sada možda se čini kao nešto jako loše. A zapravo ovo je jako strašna vijest. Ali, postoji ipak taj dobar dio, a to je da je evanđelje po samoj definiciji radosna vijest. Bog nije samo svet i pravedan, već jednako tako govori o njegovoj naravi da je on ljubav, da je on milostiv i milosrdan Bog, koji je doista poslao svog vlastitoga sina da živi životom koji mi nikada nećemo živjeti. On je zapravo sišao kako bi mi mogli biti poslušni Bogu u onim stvarima kojima smo podbacili. On je morao biti savršeno ili besprekorno janje da bi mogao uzeti grijehe svijeta. U Rimljanima 5. poglavlju 8. redak kaže nam da dok smo još mi bili grešnici, Isus je umro umjesto nas. Zašto je Isus morao umrijeti? Vrlo jednostavno. Zato što kazna za grijeh mora biti plaćena. Ili mi moramo ju platiti, ili Isus plaća umjesto nas. On je jedini zagovornik, jedini posrednik između oca i ljudi. On je jedini kojega, kako možemo doći do oca. Zapravo, on je došao kako bi nas spasio od tog Božjega gnjeva i vječnoga suda. Kako bi mogli biti pomireni sa Bogom. U 2. Korinčanima, poslanici, 5. poglavlju, Pavao kaže ovako, kaže da je Isusa Bog učinio grijehom, iako nije poznavao grijeha, kako bi mi mogli biti pravedni u njemu. I to Sveto pismo naziva kao zamjenu, gdje mi dajemo i predajemo svoje grijehe njemu, a on nama uračunava svoju pravednost. Kako možemo znati da je ovo istina? Vrlo važna stvar, a to je da kad gledamo na uskrsnuće, je odgovor na sva ova pitanja. Uskrsnuće je itekako važno jer nam govori da je Isus ustao treći dan iz mrtvih i da on sjedi s desne strane Ocu svome, te da on vlada nad svime. I ako dosta niste primijetili, vjerujem da možete vidjeti da ovo ne bi bila dobra, radosna vijest ako bi mi morali nešto učiniti ili nešto napraviti. U poslanici Efežanima u 2. poglavlju Pavao jasno kaže da spasenje je jedino i samo isključivo po milosti kroz vjeru u Isusa Krista. Što znači, ne možemo zaslužiti svojim djelima, niti našom nekakvom molitvom, niti iskrenim kršćanskim življenjem. Samo i jedino po Isusu Kristu možemo biti spašeni. Spašeni smo samo ako se pokajemo za svoje grijehe koje smo učinili protiv Boga i vjerujemo u savršeno djelo
koje je Isus učinio na križu za nas. Vidite, ovaj svijet i ljudi među kojima živimo je tako skršen. Pun je nevolje, patnje, boli, depresije. S druge strane, opet imamo ljude koji jednostavno nije im važno, bitno da traže nekakav cilj. Tragaju za srećom, za novcem, za prestižem, za slavom. Sve to je ispraznost. A Bog poručuje svim ljudima, evo, želim i činim nešto novo. I zato je poslao svojega sina kako bi obnovio i promijenio naše srce. Kako bi nam dao nova razmišljanja. I to jedino se može dogoditi kroz promjenu Duha Svetoga. U Evanđelju po Ivanu 3. poglavlju Isus je rekao, nitko neće biti dio Božjega kraljestva ako nije nanovo rođen odozgo. Duh Svet je taj koji obraća naša srca i koji nam daje nove želje, nova razmišljanja i upravo vraća nas na ono stanje gdje nas je zapravo i s kojim svrhom nas je Bog stvorio. A to je da uživamo u njemu i njega u svemu proslavimo. Vidite, danas ljudi i svi mi možda bi htjeli najrađe da svi mi budemo u nebu. Pogotovo kad razmišljamo o svojim najmilijima, bližnjima, pa čak i one koje smo izgubili. Samo da svi budemo sretni tamo zajedno. Ali to nije krajnji cilj. Krajnji cilj je zapravo biti u vječnosti sa Kristom. Zato postavljam danas pitanje za sve vas. Što je želja vašega srca? U čega se najviše pouzdajete? Na koga se najviše oslanjate? Isus je rekao, ja sam put, istina i život. Doista, ova poruka Evanđelja zove i poziva svakog od vas da se odazovete i da dođete i slijedite Isusa Krista. To je Evanđelje. To je ono što nam govori srž Evanđelja. Osoba Isus Krist je jedino rješenje za naš život. On je rekao sam i pozivao jednako tako ljude, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Jer njegovo srce je krotko i ponizno. Evo, s ovim riječima želim i vas isto pozvati da slijedimo Krista.